O Modrušu leksikon utvrda Hrvatske bilježi da je tvrdi grad iznad istoimenog naselja, 5,5 km jugozapadno od Josipdola i 16 km južno od Ogulina, nedaleko od autoceste A1. Spominje se i kao stari grad Modruš, a pod imenom Tržan grad prvi se put javlja 1437. u ispravi Bana Matka Talovca. Podignut je u 12. stoljeću za nadzor i zaštitu važne prometnice, koja je preko Modruša povezivala srednjovjekovnu Hrvatsku i Slavoniju. Također je bio središte istoimene županije, koju je 1193. ugarsko-hrvatski kralj Bela III. Arpadović darovao knezovima Krčkim, poslije Frankopanima, koji su ga u 14. stoljeću pretvorili u svoje glavno obiteljsko sjedište, po kojem su nosili i naslov knezova Modruških. Prilikom podjele velike državine Frankopana 1449. u Modrušu, ovu je utvrdu dobio Stjepan III. Modruški, najstariji sin Nikole IV., a naslijedio ga je njegov sin Bernardino Zajski, zatim unuk Stjepan IV., posljednji potomak Ozajskog ogranka Frankopana u muškoj liniji, za čijeg su života 1553. Modruš u cijelosti preuzele kraljevske postrojbe, iako se one u samom tvrdom gradu spominju već 1529. Za krajiške uprave tek je manji dio tvrdog grada bio u funkciji jer se u njemu nalazila stražarnica. Prema izvještaju iz 1639. tada su u funkciji bili Branič Kula i dijelovi utvrde iznad samog ulaza u nju, a isto je stanje bilo i 1729. kad ga na svojem crtežu prikazuje Weiss. Godine 1791. posljednji vojnici napustili su utvrdu. Od 2008. traju pripremni radovi za zaštitu lokaliteta, a od 2015. i sami zaštitni radovi, u sklopu kojih je izvedena djelomična sanacija Branič Kule. Ostaci tvrdoga grada Modruša nalaze se na sjeveroistočnim padinama Kapele, na grebenu dugačke i uske te s triju strana strme kamene glavice zvane Gradina, koja se za oko 90 metara uzdiže iznad istoimenog naselja te dominira krajolikom. To je jedna od najvećih srednjovjekovnih utvrda u Hrvatskoj, dimenzija 177 metara puta 38 metara. Jezgru Modruša čini romanička utvrda bademasta tlocrta, na koju se sa sjeveroistočne strane naslanja utvrđeni prostor nekadašnje cisterne, s manjom kulom kvadratnoga tlocrta na sjevernom uglu. Cijelom jezgrom dominira malo dvorište, koje s jugozapadne strane omeđuje višeetažna Branič Kula pravokutna tlocrta, dimenzija 10 metara puta 11 metara, a s preostalih su strana neznatni ostaci nekadašnjega višekrilnoga palasa. Jezgru s južne, istočne i sjeveroistočne strane opasuju bedemi i kule utvrđenog sjeveroistočnog predgrađa, od kojega je sve donedavno najbolje bila očuvana takozvana Papinska kula na sjeveroistočnom uglu. To je bila manja višeetažna građevina pravokutna tlocrta, koja je još potkraj 19. stoljeća bila očuvana do visine krovišta. Kako je prilaz jezgri bio najlakši s juga, cijela je blago skošena padina na toj strani kompleksa bila dodatno učvršćena južnim podgrađem, čiji su bedemi s kulama u tlocrtu opisivali dugačak i uzak četverokut, popriječnim bedemom podijeljen na viši, sjeverni i niži, južni dio. Na zapadnom bedemu nalaze se ostaci polukule kružnog tlocrta, dok je u jugozapadnom vrhu bila sagrađena topovska platforma trokutasta tlocrta, na koju se s istočne strane naslanja velika građevina pravokutna tlocrta, vjerojatno nekadašnja ulazna kula. Njoj se prilazilo drvenim mostom preko dubokog obrambenoga usjeka. S istočne strane na Modruš se naslanjaju bedemi istoimenog utvrđenog naselja, nekadašnjega podgrađa, koji su u dužini od 1200 metara opasivali prostor u podnožju i ravnom dijelu Modruškoga brijega. U sklopu podgrađa nalaze se ostaci katedralnoga kaštela.